Dobro vam večer, dobrodošli na teološkom četvrtku kršćanske sadašnjosti ovoj jubilejskoj godini. Kao što vam je poznato, kršćanska sadašnjost ove godine slavi 50. obljetnicu, dakle zlatni jubilej svoga postojanja, svoga djelovanja. I naravno mi nastavljamo redovito raditi svoje uobičajene poslove, a središnju proslavu imat ćemo 12. lipnja, pa sada već sve skupa pozivam. Dobro nam dakle došli na naš teološki četvrtak, čija je tema sofrologija, svijest i liječenje duhovnim i tjelesnim potencijalima. Reći ću vam kako je došlo do ove teme. Prošle godine za Uskrs sam putovao na otok Hvar za veliki tjedan i tada je dr. Fra Luka Tomašević putovala također po istom poslu kao i ja. Išli smo pomagati na tamošnje župe, tamo su one poznate procesije za križem i ide se okolo po čitavom Hvaru, tako eto, Fra Luka i ja stupili smo u razgovor i onda se pojavila i izronila je ova tema. Ja kažem, to je meni jako zanimljivo, ajmo napraviti vjerovnu. I onda mi je odmah preporučio dvoje ljudi koje večeras ovdje vidite. On sam nije mogao doći jer je baš neka bolestka se uhvatila, tako da ja ga eto ovdje spominjem sa zahvalnošću, a eto žalim što nije mogao večeras biti s nama. Dakle, s nama je profesorica doktorica, moramo da vam najprije predstaviti, profesorica doktorica, zapravo izvanredna profesorica sada već, doktorica Suzana Vuletić. Ona nam dolazi iz Đakova, ona predaje na katedri morale teologije i socijalna nauka crkve, dakle ona predaje bioetiku, predaje i moralnu teologiju. O njoj bih mogao govoriti jako puno, imam ovdje izvađeno jako puno, evo vidite, ovo je samo malo onoga što sam izvadio, slično kao i za drugoga našeg gosta, ali mislim da će ovo biti dovoljno. Zašto sam zapravo bio jako sretan kad mi je profesor Tomašević rekao za profesoricu Vuletić? Zato što me jako zanima kako spojiti sofrologiju, kako se sofrologija, koja je zapravo jedna filozofija, znanost, ali i terapija. Terapija, jeli, koja zapravo želi na jedan holistički način povezati duh i tijelo, te potencijale čovjekove staviti u njegovo ozdravljenje, za njegovo dobro. Kako dakle teologija gleda na to? Našao sam jedan podatak, neki dan ili nedavno je profesorica Vuletić imala jedno predavanje u, čini mi se, u Čakovu ili Minkovcima, o temi percepcije smrti i žalovanja iz dječje perspektive. Mislim da to već nešto otkriva. To je dakle profesorica Vuletić, dobro nam došli. I drago nam je, evo moram priznati da kad sam je prvi put nazvao, odmah je izrazila spremnost, ali baš tada kad sam ja mislio da to stavimo u travu, da, oprostite, u ožujku, u korizmi, ona je baš morala putovati, putovala je se u inozemstvo i odgodili smo ovu temu zbog nje, pa tim više zahvaljujem na ovoj spremnosti. I sad vam predstavljam isto tako vrlo kratko profesora doktora znanosti Miroslava Prstačića, koji je predsjednik Hrvatske udruge za psihosocijalnu onkologiju i voditelj kabineta za sofrologiju i komplementarne potporne terapije u prostorima Hrvatske lige protiv raka u klinici za tumore u Zagrebu. On je zapravo na neki način, možemo reći, i začetnik sofrologije u nas. I tu je dakle materiju predavao na rehabilitacijskoj edukacijskom fakultetu, ali i na drugim, on je član mnogih svjetskih zdravstvenih organizacija,
Čak mislim, ako sam našao dobar podatak, da je profesor Prstačić član Ljubljanske akademije nauka. Dakle, čovjek koji se ovom temom bavi, evo, mislim da sam dao dovoljno uvodnih poticaja da bih mogao predati sada riječ. Profesor Prstačić, dobro nam došli ili i izvolite, evo. Hvala lijepo na ovom lijepom uvodu, samo mi je učinio tremu. Suvremena neuroznanost je jako napredovala i govori o funkcijama mozga. A mi se stalno suočavamo s svojim enigmama jer moramo sa tim vlastitim mozgom ispravljati funkcije tog istog mozga. I sad se nalazimo na raskrću i dodirnim točkama sa brojnim disciplinama. Profesor Caicedo, neuropsihijatar kolumbijski, došao je tako na misao da bi bilo dobro promišljati o tim slikama arhetipskim koje se javljaju kontinuirano kroz povijest u svijesti čovjeka i da bi onda možda u njegovoj kliničkoj psihijatrijskoj praksi, osim standardnih metoda, bilo potrebno koristiti neke komplementarne pristupe. Pa je posegnuo za znanjima iz drevne, klasične grčke, jedna riječ, sofros i neharmonija, sklad, ali nije on jedini. I u doba Freuda i njegovih suvremenika koristili su taj pojam u razvijanju jedne teorije i discipline koju su nazvali psihosinteza. No, vratimo se profesoru Caicedu. Razvio je tako i ideju sofrologije, teoriju sofrologije i tako se ta disciplina promiče već od 60. godina prošlog stoljeća intenzivno u Europi i u svijetu. Postoje fakulteti, postoje instituti, postoje različiti oblici intervencija, različite škole. Kad govorimo onda o bilo kojoj disciplini, suočavamo se sa pitanjima deontologije. Povezujem odmah filozofiju i umjetnost. Što ja znam, tko je čovjek, kuda ide, od kuda dolazimo. I te sheme, te slike nalaze se kontinuirano u svijesti čovjeka, u propitkivanju o sebi, o njegovoj egzistenciji. Tjelesna kateksa, to je psihoanalitički termin, investiranje mentalne, emocionalne energije u neki objekt, ideju, ali ima i antikateksa. To je sinteza biomedicinskih, humanističkih, društvenih znanosti, tako bismo rekli, kad pokušavamo objasniti što je sofrologija. Jedna disciplina nove epohe usmjerena na otkrivanje i podržavanje životnih potencijala u čovjeka. S obzirom na sve veću propulzivnost broja neizlječivih bolesti, mnogi ljudi pokušavaju na temelju svoje religioznosti pobuditi duhovne dinamizme psihosomatske revitalizacije ili pak pokušati egzistencijalno prihvatiti bolnost narušenog zdravstvenog stanja ili pak patnju terminalnosti. Blagopokojni papa Ivan Pavao II. U svom je značajnom pismu nazvanim Spasonosno trpljenje s velikom dozom suosjećajnosti prema bolesnicima istaknuo da čovjek trpi na razne načine koje, nažalost, često puta medicina ne zahvaća ni svojim najrazvijenijim specijalizacijama. Patnja je nešto puno šire od bolesti, nešto složenije i dublje ukorijenjeno u samu ljudsku narav. Stoga je za integrativni medicinski pristup nužan i holistički tretman svih dimenzija. Holistički pristup psihosomatskim aspektima zdravlja proizlazi iz same definicije Svjetske zdravstvene organizacije koje zdravlje promatra kao jedno komplementarno stanje i suodnos potpunog tjelesnog, dakle fizičkog, duševnog, psihičkog i duhovnog i socijalnog blagostanja. Iz tog proizlazi poticaj da zdravlje, ali i personalizirani pristup pacijentu onda treba obuhvaćati njegovo razumijevanje kao cjelovitih osoba, uključujući naravno i multidimenzionalne razine zdravlja i čimbenike koji utječu na sam doživljaj bolesti. Taj raspon moguće tretirati holističkom medicinom,
takozvanom personalističkom medicinom. Holistička skrb je jedan zdravstveni pristup koji ostvaruje komplementarne terapije utemeljene na jednoj filozofiji skrbi cjelokupnih dimenzija ljudske osobe, budući da percepcija boli može biti smještena ne samo na tjelesnim i psihološkim, već i na duhovnim dimenzijama, izazivajući fizičku bol ili psihološku, duševnu ili duhovnu patnju. Dakle, bol je jedan složeni osjećaj koji se javlja zbog narušenog zdravstvenog stanja, bolesti određenog organa i očituje se više na tjelesnoj razini, dok je patnja jedno složenije stanje koje može biti uzrokovano tjelesnom boli, ali u sebi krije psihološke, fiziopatološke, emotivne, afektivne i duhovne dimenzije. I jaka isprepletenost intenzivne boli i strahovite patnje kreira stanje kako je Cecily Saunders, utemeljiteljica modernog hospicijskog pokreta, nazvala stanje totalne boli. Dakle, složena biološka i psihološka pojava. Stoga upravljanje boli uvijek treba obuhvatiti cjelovit pristup, uključujući i duhovne perspektive. Svaki čovjek kao duhovno, tjelesno biće ima duhovne potrebe, neovisno da li je vjernik ili nije. Religioznost je sastavni i bitni dio čovječe strukture koje može pomoći čovjeku u mnogim aspektima njegovog života da duševno ozdravi, s obzirom da veliku pažnju daje katarzi, to jest oslobođenju čovjeka od svega onoga što ga duhovno smeta, uznemiruje, ograničava. I religija je time jedan resurs koji može imati beneficirajuće učinke i na ljudsko zdravlje. Dok je duhovnost jedan puno širi pojam religioznosti, ona je dimenzija cjelovitog ljudskog bića koje svoje posebno značenje ima upravo u trenucima bolesti. Religijski potencijal proizlazi iz toga što religija pruža svjetonazorski sustav koji može pojedincima pružati utjehu i način nošenja u teškim trenucima. I u tom kontekstu kršćanska je istina posebno privlačna, navještajući na uvjerljiv način da je Krist spasitelj čovjeka iz svake njegove egzistencijalne pogibelji. Brojne biblijske pripovjetke nam svjedoče kako je patnja upravo posvećena i divinizirana. Sjetimo se samo Davidovih psalama, Jobovih lamentacija, Koheletove patnje. Sjetimo se Getsemanske noći samoga Isusa i brojnih drugih primjera. Upravo na temelju toga sociolog Thomas O'Dea tvrdi da je religija poput našeg obrambenog mehanizma, vjerovanja koje nam pomaže protiv uznemirujućih sumnji i tjeskoba koje nam omogućavaju izaći iz krize s kojima se kroz život suočavamo. I sociolog Emil Durkheim smatra da vjernik upravo u svojoj religioznosti, zahvaljujući na duhovnim pobudama, nailazi jednu značajnu psihološku potporu. Onkolog Robert Buchman smatra da odnos pomoću molitve između vjernika i Boga može imati itekako jako terapijsko djelovanje. Protagonisti psihologije religioznosti William James, Carl Jung, Erich Fromm, Erik Erikson, Jean Piaget, Frederick Skinner, Gordon Allport, Abraham Maslow, Rollo May, Viktor Frankl i brojni drugi isticali su upravo ovu važnost psihologijskog proučavanja religije i duhovnosti kako bi se pojedinca razumjelo u cjelini. Na religiju su gledali kao na jedan izuzetno vrijedan i pozitivan faktor za ljudski život i kao na pretpostavku za dobro duševno zdravlje, ističući da religija može afirmirati vrijednosti vlastitom životu i poticati na etičku svijest i osobnu odgovornost i prema vlastitom zdravlju. Psiholog Allport pripisuje religioznosti bitan doprinos duševnom zdravlju, budući da religioznost se najviše fokusira na temeljne čovjekove potrebe. Ona je, on kaže, spontani odgovor na nesigurnost kroz koju čovjek nailazi u životu, posebno u trenucima boli i patnje, sadržajima u kojima pokušava uzdah pretvoriti u smirenje, potlačenost u jednakost, nepravdu u pravednost,
patnju u jakost podnošenja i bol u spasonosno trpljenje. Psihijatar Carl Jung smatra da je bol duše u korijenu mnogih fizičkih oboljenja i duhovnih i egzistencijalnih bolesti. Utemeljitelj logoterapije Viktor Frankl smatra da je gubitak smisla života i duševna bol u dnu mnoštva psihičkih i somatskih bolesti. Autori Zohar i Marshall u svojoj knjizi Duhovna inteligencija su mišljenja kako su duhovne bolesti prvenstveno uzrokovane odvojenošću od sebe, od drugih i od Boga, čime se onda stvara se u čovjeku jedan osjećaj nemoći da stupi u dodir sa integrativnim središtem u samome sebi i to mu uzrokuje egzistencijalni vakum, kako će potvrditi utemeljitelj logoterapije Frankl. Teolozi poput Hans Urs von Baltazara i Karla Ranera također ističu da je sama prirodoznanstvena interpretacija bolesti nedovoljna, jer se zadržava samo na jednoj površinskoj razini simptoma i ne vidi da iza njih stoje dublji razlozi. Tvrde da su pojave somatskih bolesti zapravo materijalne slike onoga što se događa u čovjekovom duhu. Doktor teologije i medicine Matthias Beck dolazi do zaključka da se somatske bolesti onda ni ne mogu cjelovito niti ispravno niti dijagnosticirati niti liječiti bez uključivanja duhovne dimenzije u medicinsku djelatnost. On kaže da je svaka stanica čovjekovog duha oživljena duhom ili duševnom dušom, kako je on naziva, i stoga poznavanje duhovne dimenzije čovjeka je od presudne važnosti i za dijagnozu i za terapiju. Medicinski antropolog Artur Jores kaže da je na psihofizičkom području prisutne specifične ljudske bolesti kada čovjek ne može ispuniti zahtjeve svoje svijesti i doći do smisla. To je prvenstveno duhovna bolest, kako on kaže, koja se onda može i somatizirati. On iznosi podatak da gotovo 70% somatskih bolesti ima uzrok u duši. Tek 30% kaže njih je uzrokovano virusima, bakterijama, parazitima, oslabljenim imunitetom, genetskim i kanceroznim tvarima. Neurolog i psihijatar Amen promatra čovjeka kao bitno duhovno biće, stoga i njegove bolesti imaju pečat duhovnih zakonitosti. Ove su poticajne smjernice našle svoje posebno pozitivnog odjeka unutar primjene palijativne skrbi. I stoga su udružene komisije palijativne medicine diljem svijeta i Svjetska zdravstvena organizacija pozvale na prepoznavanje pacijentovih duhovnih potreba i na osnovu toga zaključile da treba oformljavati medicinsko osoblje da prepoznaju i pacijentove duhovne potrebe. Oni naznačuju da je duhovnost klinički potvrđena kao dinamički proces kojim se otkriva i budi u čovjeku unutarnja mudrost i živahnost, koji čovjeku onda daju svrhu i značenje u događajima, čak i usred osobne tragedije, stresa, krize, bolesti i same patnje. I na toj razini možemo zaključiti da zdrava religioznost, koja je utemeljena na ispravnoj slici o dobrom, svemoćnom i milosrdnom Bogu, redoviti duhovni i molitveni život, poštivanje religiozno-moralnih odredbi mogu značajno doprinijeti dobrobiti psihološkog, duševnog i tjelesnog zdravlja, terapeutskog utjecaja na tijek liječenja bolesti. U brojnim člancima empirijskih istraživanja pokazuje se da je visoka razina religijskog angažmana povezana kod pojedinca sa boljim zdravstvenim stanjem. Epidemiolozi ističu kako je religioznost, citiram, protektivni faktor koji pruža mali, ali značajni, primarno preventivni učinak na morbiditet u populaciji. Psihijatar Ljubičić nadalje tvrdi da je važnost duhovne dimenzije čovjeka najviše dolazi do izražaja kod teških životnih iskušenja, sučeljavanja sa bolešću ili smrću. Provedena su mnoga znanstvena istraživanja kojima je zajednički zaključak da postoji duboka povezanost razine duhovnosti s poboljšanjem simptoma različitih psihičkih oboljenja,
depresije, tjeskobe, ovisnosti, prevencije samoubojstva. Isto tako i brojnih organskih poremećaja, kardiovaskularnih oboljenja, dijabetesa, artritisa, multiple skleroze i malignih bolesti. Evidentno je da religijski angažman ima pozitivni efekt i na smanjenje pojavnosti bolesti srca, hipertenzije, moždanog udara, nekih vrsta raka, gastroenteroloških problema i na sklonost ka boljoj procjeni kvalitete vlastitog zdravlja. Pojedine analize potvrđuju da pružanje duhovne skrbi u sklopu biopsihosocijalnog pristupa zdravstvene skrbi odražava se pozitivno i na kroničnu bol pacijenta, te da religijske i duhovne prakse imaju veći utjecaj i na toleranciju boli. Suvremena znanstvena istraživanja pokazuju da je religija iznimno važan izvor i pružatelj raznovrsnih strategija nošenja sa samim problemima. Zahvaljujem vam na pozornosti.